poštovani gledatelji, od srca vas pozdravljam u još jednom našem pokušaju da skromno, ali duboko poslušamo i otkrijemo što nam to kaže Sveto pismo. Veselim se da se u ovom našem zajedničkom stvaranju svojevrsnoga video učbenika iz biblijske teologije u kojemu ponajprije želimo čitati i razumijeti te drevne tekstove, nastavlja se evo suradnja našega fakulteta filozofije i religijskih znanosti s uglednim Zagrebačkim fakultetom elektrotehnike i računarstva i Laudato televizijom koja nam omogućuje da evo napravimo i korak dalje u ovoj, smijem reći, najosjetljivijoj i utješnoj biblijsko-teološkoj temi gledamo kako je milosrđe bitno obilježje Svetoga pisma Sjećamo se pritom kako je biblijska teologija onaj posljednji korak nakon upoznavanja s cjelinom Svetoga pisma, s pojedinim knjigama, nakon upoznavanja metoda za proučavanje tekstova. Sada gledamo gdje se naša tema može u Svetome pismu pronaći nakon što smo u Starom Zavjetu vidjeli gdje se i kako govori o milosrđu, danas bih vas pozvao da vrlo skromno na nekoliko primjera pogledamo kako novi zavjet prikazuje milosrđe i dalje vas pozivam da nas pratite na facebooku gdje možete postaviti svoja pitanja dati prijedloge i primjedbe kada govorimo o milosrđu u novom zavjetu možemo započeti jednostavno tako da gledamo na samu osobu isusa krista i prepoznamo kako je milosrđe njegova metoda nakon što smo vidjeli u starom zavjetu već na početku božje srce je ganuto i dirnuto, istoga slijedi savez s Nakon što smo vidjeli da je Mojsije, koji je podlegao vlastitoj ljutnji, doživio takvu objavu od kojemu je lice sjalo, nakon što smo eto čak četiri egzistencijalne molite vidjeli kako čovjek prepoznaje božje milosrđe, prisjetimo se sada novozavjetnoga izvještaja koji nam izvrsno pokazuje u onoj čuvenoj molbi jednoga gubavca koji se podlaže Kristovoj volji govoreći ako hoćeš možeš me očistiti, kako je to tada izgledalo? Poslušajmo. I dođe k njemu neki gubavac, klekne i zamoli. Ako hoćeš, možeš me očistiti. Isud ganut pruži ruku, dotače ga se pačemu. hoću budi čist i odmah nesta s njega gube i očisti se u ovom susretu vjerojatno s početka isusova javnoga djelovanja gdje sam gospodin pokazuje kako se iz središta njegova bića iz njegova srca rađa odgovor na poniznu usrednu molbu želimo se evo vratiti našem temeljnom proučavanju jedna biblijska riječ jedan biblijski glagol težak za izgovor s i govori o tom unutarnjem smilovanju, o onome što se rađa u samom središtu osobe. Kako se to onda, ta unutarnja motiviranost, kako se pretače u djelovanje u ovom dobro poznatom biblijskom odlomku, vidimo ponajprije kako Isus pruža ruku milosrđe u srcu, potiče na akciju, Pružena ruka, znamo, dobro je prepoznatljiv biblijski znak koji podsjeća na Božju ispruženu ruku spasiteljicu, ali je nama ovdje još važnije što gospodin Isus u svom milosrđu prelazi preko zabrane, prelazi preko zakona i dodiruje onoga koga se ne smije dodirnuti, to jest nečistoga, gubavoga čovjeka i za njega, za toga bolesnika, to je prava objava. Njega je utjelovljeni sin Boži dodirnuo. Njemu je ta temeljna vjerska istina jasna iz iskustva. Nakon toga slijedi Kristova rič. Ponajprije, to je njegova izjava. Smijemo reći, to je Božja volja koja se ovdje podudara s molbom gubavca, Bog koji hoće da se svi spasa. Evo, progovara na Kristova usta, hoću. I nakon toga slijedi zapovjed koja nam je iz više razloga za naše promišljanje važna. Način govora u evanđelju je takav da se odmah otkriva kako gospodin Isus upozorava na očevo djelovanje. To je jedan od onih teoloških pasiva. Nećemo u hrvatskom jeziku prevesti budi očišćen, ali smisao jest upravo taj, da, zahvaljujući Kristovu milosrđu, ovaj gubavac doživljava očevo djelovanje. Da smo u našem tumačenju na pravome putu, sam će nam gospodin najbolje razjasniti kod posljednje večere kada otvoreno kaže da je njegov otac vinogradar, on čisti. Bitno obilježje Isusove metode, njegova milosrđa, vidljivo je smijemo reći u dvostrukom rezultatu s jedne strane evo čovjek bolesnik oslobođen je gube baš prema njegovoj odmah shvatljivoj želji međutim kada markovo evanđelje posebno ističe da je bio očišćen smijemo u tome s pravom vidjeti i onu čistoću za kojom je čeznuo onu čistoću od evo nečistoga duha onu čistoću o kojoj isus govori blago čistima srcem to su plodovi isusova milosrđa smijemo primijetiti da je isus toliko ganut vjerojatno stoga što se ovaj gubavac podlaže kristovoj volji baš kao što će isus u ključnom trenutku reći oče neka bude tvoja volja kada gledamo na biblijske tekstove koji govore o isusovu milosrđu onda možemo odmah doći do onoga važnog trenutka u njegovu životu, nove faze koja je nastala nakon smrti Ivana Krstitelja. Poslušajmo biblijski tekst koji nam otkriva što se tada događa. Kad je Isus to čuo, povuče se odan delađom na samotno mjesto u osamu. Doću to narod, pa pohrli pješice za njim iz gradova. Kad on iziđe, vidje silan svijet, sažali mu se nad njim te izlječi njegove bolesnike. Evo nam lijepoga izvještaja koji govori evo, o posebnom trenutku u Kristovu životu kada se on sam povlači, odlazi lađom. Njemu puno znači to što je Ivan Krstitelj stradao kao mučenik, a mnoštvo ga prati. Oni dolaze pješice i sada ponovno pronalazimo onu ključnu riječ koja govori o Isusovom unutarnjem ganuću, njemu se je u srcu smililo, sažalilo mu se je nad svijetom koji je dolazio k njemu. Radi se o toj cjelovitoj osobnoj zauzetosti koja se pretače u djelovanje. Ono što nam je ovdje posebno lijepo, jest da Isus dok liječi one koji bijahu bolesni među tim mnoštvom, zapravo u Svetom pismu biva opisan riječi koja je nama i tekako poznata, od toga dolazi terapija, a njezino izvorno značenje ovdje se otkriva. Isus poslužuje, skrbi, brine se, dvori one koji su u posebnoj potrebi zbog svoje bolesti kada bismo dalje listali evanđeoske izvještaje primijetili bismo kako i druga važna nova faza opet pred nas stavlja milosrđe riječ je o onim trenucima u isusovu životu koji praktički neposredno prethode slavnomu ulasku u jeruzalem tada se isus susreće sa slijepcima koji su nama važni dvojca su pokraj puta i oni viču, gospodine, smiluj nam se. Važne su nam to riječi, jer se u evanđelskom jeziku susrećemo s onim izrazima Eleison, koje poznajemo, i onim zazivom Kyrije, koji je također ušao u redovitu molitvu crkve. Evo, možemo reći ono što za Božić pjevamo, ono što svaki put u svetoj misi ponavljamo, naučili smo među inima i od ovih slijepih ljudi, a u tom zazivu skriva se nešto što je od ključne teološke važnosti kada oni svjesno spajaju izraz gospodine koji označava evo božansku vlast i osobu s nazivom koji isusu pripisuju kao čovjeku oni kažu smiluj nam se gospodine sine davidov ono što je davno prorok Natan na vijesti o Kralju Davidu kao ključno mesijansko proroštvo, očito ovi prepoznaju kao ostvareno jer je sin Davidov za njih gospodin. Cijelo mnoštvo ovdje slijedi Isusa, eto, idu za njim i to bi po sebi bilo lijepo, poželjno, to je i cilj, međutim čujemo to mnoštvo zapravo prijeti ovim slijepcima ušutkavaju ih i ne dopuštaju im da izreknu svoju molbu isusu dakle zauzimju vrlo neugodan i negativan stav poznato je iz iskustva čovjek koji je hendikepiran eto nedostaje mu jedno od osjetila primjerice kod slijepoga čovjeka redovita je pojava da je sluh osobito razvijen i osjetljiv to smijemo prepoznati i u ovom opisu ovi ljudi čuju i čuvši da Isus prolazi, oni se javljaju. Znamo, njihova molba izrečena evo, glasom jakim kao vikanje, podsjetnik je na onu ključnu temu koja se provlači kroz sveto pismo, a to je duboka ljudska kriza. Vikanje je zaštitni znak krize sve tamo od početka, od kako je krv Abelova ubijenoga brata, vikala, vrištala k Bogu iz zemlje. Posebna vrijednost ovih ljudi je sigurno opterećeni svojom mukom, u mnogome trpe zbog svog nedostatka, ali smijemo reći jedna je velika njihova prednost. Oni točno odmah znaju što hoće, razumljivo je, oni traže da im se otvore oči, ali u Svetome Pismu smijemo prepoznati konkretno i duboko značenje oni traže isto ono što će se dogoditi s dvojicom učenika na putu u Emaus kada se njihove oči otvore i biblijski glagol i biblijska imenica jednaki su kod ovih slijepaca i kod one dvojice učenika a mi smijemo kao teolozi prepoznati još nešto više što možda i izaziva Isusovu reakciju naime oni traže da vide, da progledaju, a što će se dogoditi? Oni će vidjeti Kristovu smrt, Kristovus skrsnuće, budući da je riječ o vremenu koje prethodi slavnom ulasku u Jeruzalem, smijemo baš tako razumijeti. To je ono što će oni sada moći vidjeti. Gospodin Isus nalazi se eto na putu u Jeruzalem, a nama je u promatranju kako se to, milosrđe, evo, konkretno pokazuje, vrijedno je vidjeti prvo kako se Isus zaustavlja. Potom primijetimo, On poziva ove ljude koji su vikali i onda ulazi s njima u dijalog. A vrhunac njegova milosrđa podsjeća nas to na ono što vidjeli smo kod kralja Salomona kao oznaku Božje velikodušnosti. Ovdje gospodin Isus traži i želi ispuniti volju onih koji mole. Znamo koliko je to posebno i kako to izokreće naše redovito očekivanje nasljedujući majku Mariju. Svi mi tražimo da bude po Božjoj riječi. Molimo kako nas je gospodin učio, oče budi volja tvoja. A ovdje, evo, snagom milosrđa zbiva se preokret. Isus se pokazuje kao sluga volje ovih slijepaca poznato je kako u novome zavjetu možemo naći osim isusovih dijela kojima on primjerom pokazuje i njegovu pouku prisjetimo se one tako dobro poznate priče primjera iz života koji nam u kojemu nam isus pokazuje što je to milosrđe poslušajmo par biblijskih redaka čovjek neki silazio iz Jeruzalema u Jerihon. Upao među razbojnike koji ga svukoše izraniše, pa odoše ostavivši ga polumrtva. Slučajno je onim putem silazio neki svećenik, vidje ga i zaobiđe. A tako i levit, prolazeći onuda, vidje ga i zaobiđe. Neki samarijanac putujući dođe do njega, vidje ga, sažali se, pa mu pristupi i povije rane, zalivši ih uljem i vinom. Zatim ga posadi na svoje živinče, odvede ga u gostinjac i pobrinu se za nj. Ovo dobro znano, čuveno remek dijelo iz Lukina evanđelja, gospodinova pouka, njegova prispodoba, nama je važna prije svega jer ističe što se to u ovome Samarijancu rađa, nakon što je vidio težak prizor čovjeka koji je žrtva razbojnika ostavljen polumrtav primijetimo ovdje se pojavljuje opet ta ključna riječ koja govori eto o unutarnjem sažaljenju i smilovanju i nakon toga on pristupa on dolazi u blizinu čusmo pobrinuo se za ranjenika stvar nam postaje još puno jasnija u čemu je to milosrđe kada usporedimo to sa dvojcom prethodnika koji su jednostavno zaobišli, otišli su, kako doslovce sveti tekst kaže, na drugu stranu, da uopće ne priđu. Oni su vidjeli i zaobišli, za razliku od samerijanca koji vidi i onda doživljava evo, ta, tu unutarnju pokrenutost, sučut, pravo, milosrđe. Zapravo su i svećenik i levit lako moguće iz teoloških razloga zbog kultnog zakona o čistoći zapravo učinili isto što i razbojnici. Ostavili su ovoga ranjenika. Što više, kad usporedimo kako se ponavlja glagol koji opisuje evo, odlazak, onda vidimo da ono što su učinili razbojnici praktički isto vrijedi u opisu kao odlazak i svećenika i levita upravo ta suprotnost pojačava opis koji govori o tom unutarnjem sažaljenju Samarijanca. Kada govorimo o ovoj prispodobi, onda najbolje možemo iz samoga teksta primijetiti iz kasnijega opisa bližnji. To je onaj koji je iskazao milosrđe, odgovorit će sam pismo znanac, a za nas je važno što se u istraživanju o čemu se zapravo govori, ovdje susrećemo ponovno s onim sažaljenjem koje nas vraća na početak Lukina evanđelja i ono u našemu prijevodu redovito premilosrdno srce Božje. Ono o čemu govori Zaharija na kraju svoga hvalospjeva upravo je, evo, Božje milosrđe u užem smislu riječi od te imenice koja označava nutrinu, unutarnji doživljaj, unutarnji osjećaj, od te riječi koja je izravni prijevod onoga što je Mojsije čuo kada mu se Bog objavljuje u svome milosrđu, mi otkrivamo onu temeljnu nauk, onaj temeljni nauk Novog Zavjeta u našem istraživanju, od evo doista prevelikoga i beskrajnoga smijem reći značenja, ono što je Božje milosrđe sada je evo utjelovljeno, ono što pripada Bogu sada je evo postalo čovjekom, tako je u novom zavjetu Božje milosrđe postalo ljudsko milosrđe, to je na, naravno već u primjeru samoga Isusa, a primjer Samarijanca to nam još više potvrđuje. Samarijanac još tome, evo, stranac, onaj koji je odvojen, koji ne pripada istoj vjerskoj zajednici. Opis koji govori o tome da je on iskazao milosrđe ne samo da nas vraća i na onu drugu riječ koja opisuje Božju dobrotu, nego nas podsjeća pa to je ono što Zaharija u svome hvalospjevu govori da je Bog činio kroz stoljeća, iskazao je dobrotu ocima. To je ono što Majka Marija u svom poznatom hvalospjevu ponavlja, kada govori eto o dobroti koju otac, koju Bog iskazuje od koljena do koljena. Govorimo li o milosrđu koje Isus u primjeru Samarijanca pred nas stavlja, za nas je jako važno uočiti kako se to milosrđe očituje i u Kristovoj pedagogiji. Kome i kada on govori ovu priču iz života? Jednome pismo koji je postavio pitanje o tome koja je prva zapovjed. Kako Isus postupa? Vodi samog toga čovjeka da otkrije kako to znanje već on posjeduje. Njega pita da se sam prisjeti što piše u zakonu, kako čitaš i on će dati točan odgovor. I na kraju ove pouke, opet, sam će pismoznanac doći do pravoga odgovora tko je taj bližnji. I to je važan vidik milosrđa. Tu smijemo govoriti o duhovnom dijelu milosrđa, poučavanje. Napokon, na kraju, prisjetimo se dobro poznatoga biblijskog teksta koji nam je važan jer govori o Evo, čuvenom čudesnom djelovanju Isusovu, ali je posebno za nas u našem proučavanju važno koja je Isusova motivacija. Prisjetimo se biblijskog opisa. Žao mi je naroda jer su već tri dana uzame i nemaju što jesti. Ako ih otprven gladne njihovim kućama, klonuće putom. A neki su od njih došli iz daleka. Učenici mu odgovore, otkuda bi ih tko ovdje u pustinji mogao nahraniti kruhom? On ih zapita, koliko kruhova imate? Oni odgovore, sedam. NATO to zapovjedi mnoštvu da posjeda po zemlji. I uze sedam kruhova, zahvali, razlomi i davaše svojim učenicima da posluže. Čuveni biblijski odlomak nama je najvažniji i evo s njime zaključujemo proučavanje zato što ovdje sam gospodin isus progovara o svojem milosrđu sažalilo mi se žao mi je kaže gospodin o svojem vlastom ganuću i stoga onda slijedi onaj postupak koji je prije svega zanimljiv stoga što u velikoj nevolji on uzima ono malo što ljudi mogu pružiti i ponajprije gleda u nebo podsjetnik na oca od kojega svako dobro dolazi. A onda taj skromni dar uzima te zahvalivši razlama. Zahvalnost u ovakvim okolnostima doista je nešto čudesno i ne odgovara redovitoj logici, ali je nama važno što se ovdje susrećemo s istim postupanjem koje će biti Isusov postupak na posljednjoj večeri kako u onom prvom izvještaju u prvoj poslanici Korinčanima čitamo. Što više, kada pogledamo biblijski izvorni izraz Euharistesas u grčkom jeziku, vidimo odmah da u tom opisu da je Isus upravo zahvalio, nailazimo na temelj našega naziva Euharistija, još je ljepše primijetiti ako brojimo koliko puta se upravo taj opis za Isusa u Novome Zavjetu može naći, doći ćemo do brojke sedam koja označava cjelovitost, zaokruženost. Lijepo je vidjeti kako je Isus već ovdje pokazao ono što će biti osnovica Euharistije kao obilježja i njegovo konkretno milosrđe za nas, ali također ima pedagošku funkciju unaprijed daje ljudima da imaju onaj znak po kojemu će ga prepoznati primjerice isti oni učenici u Emausu koje smo već spomenuli. Ipak primijetimo kako osim ove pedagogije, da imaju znak koji će prepoznati, naknadno bit će jasno kako je ovo čudesno umnažanje kruha bio jedan dio u poučavanju, kada budu učenici sami u strahu da li imaju dosta hrane za sebe, onda ih Isus potiče da uključe svoj intelekt i svoje pamćenje, pita ih koliko ste punih košara ulomaka prikupili kada sam nahranio pet tisuća, pa onda kada sam nahranio četiri tisuće, oni sami odgovaraju dvanaest brojka punine, sedam opet brojka punine, i u jednom i u drugom slučaju sami učenici osjećaju kako ih gospodin Isus, a to je obilježje njegova milosrđa, dovodi do povjerenja, do pouzdanja u njega. Poštovani gledatelji, od srca vam zahvaljujem na vašem praćenju. Pokušali smo vidjeti kako je Isus u svom milosrđu sam najprije čovjek koji liječi i to u ključnim fazama svoga života o milosrđu poučava u prispodovama i napokon sam progovara o svom unutarnjem ganuću. Hvala vam na vašoj pozornosti. Ostanite uz naš program.